Da se udupi. Nisam došla ovamo zbog rada i zbog toga što imate najljepše novčanice na svijetu. Ne, nisam došla ovamo biti sretna. Ja volim život koju diše miris hladnoga znoja, nikad ne uključujem grijanje da odmaglim prednje staklo svog automobila. Ne trudim se popraviti šminku kad sam pijana. I da, znam, odvratna ti je ta navika da ja nemam naviku. Došla sam ovamo jer te volim jebati. A ovo je izložba savršenog doma. Želim te jebati u dječjim parkovima. Želim te jebati na stolicama na gradskom trgu. Želim te jebati na tvom balkonu. Želim te jebati pred policom s jugoslavenskim keksima u supermarketu. Toliko mrzim ovo mjesto, a toliko te volim jebati. Došla sam ovamo zbog tebe. Iako mislim da me ne voliš, iako mislim da te ne razumijem. Volim gledati kao mačka kako zaljevaš svoje cvijeće. I uvijek poželim iščupati te biljke iz korijena i razbacati po tvom stanu. Kao što želim iščupati tvoj korijen iz betonskih zidova ovoga grada, dok me jebeš na tom krevetu na kojem si jebao svoju bivšu, misleći da ćete jednoga dana imati unuke. Ljubav ionako nije ništa više od jebanja. Možda je ovo zadnji put da sjedim na rubu tvog kreveta. Uvijek to pomislim dok gledam svoju razbacanu odjeću na podu. Možda je ovo zadnji put. Zadnji savršeni seks kojeg ćemo se uvijek sjetiti dok tiho jebemo svoje muževe i žene da ne probudimo djecu u susjednoj prostoriji. Mrzim svoju potrebu za tobom i bijes koju osjećam 2 puta mjesečno. Zašto uopće želiš da budem sretna? Bilo bi lakše kad bi ovo bilo samo jebanje. Kad bih mogla zapaliti cigaretu i nastaviti dalje. Ljubav me nikad nije osrećila. Rekla sam ti, prestani se brijati jer izgledaš kao djevojčica. Još se sjećam onog muškarca koji ti je htio platiti piće. Rekao si da želiš emociju, dokaz da mi je stalo. Sjećaš li se kako sam ga gurnula ramenom? Da, uvijek sam mogla kontrolirati mišiće svoga lica i nasmiješiti se kad te neko drugi jebe. Jesi li ovo htio? Da čvrsto stišćem tvoje kukove noktima dok hodam ulicom. Da te poželim ošamariti prije nego legnem na tebe. Slušati kako stenješ samo moje ime. Grliš me i želiš još i nikad više dodir neke druge žene. Reci mi to. Reci mi da to želiš. Jednako sam to vidjela u tvojim očima. Mislim da ti se gadi moja prošlost. I prljave gačice koje ostavljam ispod tvog umivalnika. Jednom si rekao da me ne želiš upoznati. Sutra onako neće nikad doći. Ne znam zašto se trudimo prijeći kilometre zbog nekoliko dodira uvijek iznova. Više te ne plaši držanje za ruke, rekla sam, jebik. I ja sam postala izložak u tvome gradu, izgubljena među promrzlim kurvama na uglovima. Toliko savršeno prijanjaš u mene bez šavova i rezova, spontano i bespomoćno, kao strah od budućnosti u našim zjenicama i vlakna znojnih plahti u našim porama. Molim te, jebi me. Zaveži me za radijator iznad svog kreveta. Jebi me dok tvoj susjed kašlje iza zida. Jebi me dok ispod prozora prolaze zaljubljeni parovi. Popodne dok svi kuhaju ručak. Uvečer dok znojna tijela pune klubove. Jebi me na stolu svoje uredne kuhinje. Da nas kroz prozor mogu vidjeti dječaci iz parka. Jebi me, molim te, jebi me. I na onom kauču kraj vaze s ljiljanima. Jebi me dok mi se kosa ne pretvori u čvorove. Jebi me u sobama nepoznatih gradova dok turisti na trgu slikaju selfije. Jebi me na pustim plažama dok nas od tvrdoće kamenčića ne zabole koljena. Jebi me, molim te, jebi me. Jebi me dok ne pomislim da te volim.